Dakle, evo, kako ste primili vijest o havariji? Kako se zovete, molim vas? Marija Čičarić, ispitamo stranu. Čičarić. Marija, čekate koga? Supruga. Marija Čičarić. Kako ste vijest primili, kako ste čuli? A ovako, jučer ujutro meni bila totalna panika, jer sam skužila da u biti oni plutaju, ono, potpuno po Adriatiku, da ih niko ne uči, da nema nikakve službe, dok se to nije sve iskomuniciralo. Ali popodne sam saznala vijest da ima remorker i da taj remorker je efikasan, eto, da ih će ih privući, ako to je sve išlo sporo nekako. Bilo, suprug mi je rekao da je bilo jako ružno vrijeme i da je bio jedan trgovački brod kao u pratnji tu, da su ga stavili da bude u slučaju bilo kakve potrebe, ali u biti pola dana su čekali da uopće neko dođe do njih. Što kaže suprug, kakva je situacija na brodu trenutno, kakva je bila za vrijeme putovanja? Pa ovako, jučer ujutro njemu isto bilo malo panika, ali popodne kad se razriješila situacija nekako bilo bolje i stvarno ovaj osoblje na brodu je bilo izvrsno, tako da su bili opušteni i nekako su skušeni da će se to sve riješiti. Kontinuirano im je kapetan davao informacije kako će se to prevesti, kraj, koliko im vremena treba i da su sigurni rukama. Dakle, da ipak su uspjeli riješiti pozitivno. Koliko su te informacije od kapetana zapravo bile važne i umirujuće, kako za putnike, tako i za obitelj? Pa znate što, ja sam nakon nazvala 195 da bi imala to što sam nazvala Znavar agenciju, oni su bili onako jako općeniti, nisu imali konkretne informacije, pa sam nakon nazvala 195 i oni su mi dali jako točne informacije, točno koliko tu treba vremena, da ipak idu od 2 do 3 čvora, da tu ima 60 milja i da to sve zahtjeva određeno vrijeme dok se privuče brod. Eto. Okay, hvala vam lijepo. Hvala vam.